Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli u glazbeno izdanje emisije Kod nas doma. Moj današnji gost bivši je komercijalist, nesuđeni slikar i neslužbeni prvak Hrvatske u fliperu. No sve je to manje važno u odnosu na više od 30 godina glazbene i kantautorske karijere. Prvi je hrvatski glazbenik koji je zajedno s albumom objavio i glazbeni dokumentarac o tom albumu, naziva Knjiga poezije. Pa krenimo čitati tu knjigu. Treba ti netko i... Mladen Burnač. Dobrodošao na daljinu jedna kusa. Only for you. Ajme, hvala lijepa. I evo ga je album. Knjiga poezije koju sam spomenula na samom početku, izvoli. Hvala ti. Sjedni još jednom. Predivno izgledaš, moram odmah reći, ali na to si nas i naučila. Joj, hvala puno. Nemo me zbunjivati na samom početku. I ne samo album, nego i dokumentarac, ali o dokumentarcu ćemo nešto kasnije, vratit ćemo se nešto kasnije u emisiji. Vratimo se mi sada na početku emisije, na početke tvoje karijere. Ti si htio biti slikar, tako si zamislio život i onda si otišao na koncert Prljavog kazališta. Pa ti sve znaš. I oni su totalno promijenili tvoje planove. A, tako je, to je bilo. Ja sam u osnovnoj školi već... Žila, tako je, band. Ja bi danas vjerojatno imao band još uvijek, no međutim, firmi kao vanjski suradnik u jednoj, od jutra do mraka sam radio i kad sam skupio novce, objavio sam album 93. Koji se strašno prodio, totalno anoniman muzičar tada. I to ti je bilo. Samo mijenjao plakat, tako sam ja morao mijenjati ovaj repertoar. Sam nigdje ni vratio na tom albumu, je bila samo ta, ne zovem, da, ove druge su bile kove sada što pijam. Ali onda kasnije je već došlo i do suradnje sa Arsenom i već smo otišli u totalnom drugom smjeru. Hvala ti. Baš prava poezija jer si recitirao, a kao što smo spomenuli, to nije prva takva u tvojoj karijeri. Imao si puno takvih balada, a jednu tu baladu je s tobom otpjevala i moja sljedeća gošća. Ona je glumica i pjevačica Mila Elegović. Mila! Pa dobar dan! Komplimenti, lijepo je dan! Komplimenti, naravno, i tebi. Izvoli. Hvala, lijepo vas je vidjeti. Mila, kako si upoznala ovog gospodina ovdje i kako je uopće došlo do vaše suradnje? Pa iskreno, ja se nikad ne sjećam trenutka kad sam ja upoznala Mladena, ali meni se čini da ja njega od uvijek znam. Nekako, on je jedan od rijetkih glazbenika koji je blagonaklono gledao na moju želju da se bavim glazbom i željela sam da mi on napiše pjesmu jer ja jako cijenim i volim njegove kukeks. Došao i rekao, tada, evo ja sam napravio pjesmu za tebe, onda sam ja kao... Ali nisi komplicirala ništa oko pjesme nego oko aranžma? Minimalizam te pjesme, naime Mladen kad je to prvi puta me... Neka misli. Da, neka misli. Da. Mi damo i povode tu i tamo, neka. Da. Tek da. Toliko. Da. Mladene... ja sam... koje pitanje? Da, da. Pitanje. Ja sam bio i nju obožavaju kad odmah ne ide na kavu, kad sam onako glumački taj nekakav, neku glumačku interpretaciju stihova i dosta taman glas. Ali prvo je bilo, ja sam želio njoj napraviti pjesmu, ali kad sam je donio pjesmu, ona je rekla, mi ćemo to zajedno pjati. O, baš ovako, jel? Pa, otprilike, da. Otprilike, tako otprilike, nešto, da. Da, jer mi je odmah to nekako zazvučalo kao duet. Mila, ja sam išla pogledati, naravno neke podatke, malo se pripremiti prije emisije i kad sam ja vidjela da je tvoj album Kraljevica srca objavljen 2014. Ja sam išla provjeriti na još dva mjesta jer sam mislila da to nije moguće. Jer bi ja rekla, onaj album objavila prije 3-4 godine. Da, a ne, dosta je prošlo. Kako si uopće zadovoljna tom svojom glazbenom karijerom? Glumačkom si vjerojatno prezadovoljna. Imala sam uspone i padove, moram reći, jer kad sam krenula u glazbenu karijeru, onda sam imala jako velika očekivanja. Željela sam naći neko svoje mjesto na estradnom nebu. Međutim, moja glazba je specifična i to se nije dogodilo. I onda sam imala tako nekakva, pa mogu to otvoreno reći, razočarenja. Međutim, je moj izdavač Miroslav Rus, nekako i moj dragi prijatelj, puno smo razgovarali o tome. I onda sam shvatila da u stvari tu svoju glazbenu nišu moram shvatiti na jedan drugi način, jer ja nisam, moj put u glazbi nije klasičan. Nisam krenula, ne znam, od gaže, pa terase, pa menadžera, pa to. Nego jedno... Čula si kakav je bio novit put. Da. I morala sam prihvatiti činjenicu da to što ja radim je jednostavno malo ekskluzivnije, da to neki ljudi neće voljeti, da jako puno ljudi neće nikada mene moći prihvatiti kao glazbenu
jednog interpreta, ali sam ja nastavila to raditi dalje, možda malo rijeđe, međutim sam shvatila da mi se tu otvorilo jedno polje slobode, jer ja iskreno ne moram robovati ni jednom trendu, nego mogu raditi što želim u glazbi. I tako da, kad god bi ja htjela odustati, onda je glazba od uzgora ipak rekla nemoj još. I onda sam shvatila da trebam pustiti očekivanja i ploviti dalje. I bome, sad je to onako, to ide svojim tijekom, ja to shvaćam kao jednu veliku platni sprej. Da. To možeš gledati isto kao nekakav dodatak svemu onom resudna u glazbi. Jer ako nemaš tu slobodu, onda možda moraš raditi neke kompromise koji te koštaju. U pjesmom ona je najžešća tu. Kad ima nastup, glas... Smo zajedno. Može. Da. Gdje si dok vjetar njiše borove, gdje smo nestali, lome me valovi, iako drugu, ali je to daleko. Više nismo zajedno. Gdje si dušo, tako sam ovdje sama, a kiša ubija led u grudima. Ima li netko kraj tebe, dok vjetar njiše borove, na meni haljina drugog pogleda. Neka me nema, dušo, znaj, neka me nema nikad. Opet samo ti i ja, budi razlog za moj dan, ali je to daleko, više nismo zajedno. Da je sve ko nekada, opet samo ti i ja, budi razlog za moj dan, ali je to. Daleko, više nismo zajedno. Jako ste uvjerljivi, sad sam se rastužila što ste se rastali. Tu je duet s Ivankom Boljkovac, Samirom Kazićem Leom, s Kemalom Montenom, a najviše se vjerojatno ipak pamti one koji si već i spomenuo, s Arsenom Dedićem. Ko je napisao tu pjesmu? Ona je zvučala, jao, što je tako? On je rekao, rijetko sam pjevao neku pjesmu koju nisam ja napisao, a flautu, kaže, uopće ne pamtim da je neko, tako da je baš... Sto, u današnjoj emisiji te čeka. Hvala ti. Evo, čuli smo kako je krenula suradnja i kako je nastala. Pristaneš uvijek na suradnju, neke stvari moraju biti ipak zadovoljene da bi ti rekao da. Pa gledaj, klavir koje se moram, nažalost, zahvaliti, a s obzirom da koliko god dolazim iz klasične glazbe i otišao u jazz glazbu, normalno da se držim Ili kako je išlo? Tako, ja sam gitarista prvenstveno, ali ja Dedić, neće sam dići pomenik, mi ćemo ti dići. Još, ali na ovome diskografskom izdanju su osobe s kojima sam prošao. Hvala izveo s Arsenom Dedićem. Izvoli. Hvala. Marko! Ja Marka znam, zato je dobio pusu više. Hvala. Znat ljude. Da. Marko, kako je počela tvoja... Samo mi postavi nekakve okvire i onda...
I on ima, kako smo se upoznali, i u bendu sam nekad zanat ljude koji možda ne sviraju baš. Poslati na razne dokumentarne, ima puno festivala baš glazbenih dokumentaraca. Pa mislim da, da. U ovom albumu, ali glumi u jednoj pjesmi. I Matija je tamo, jako ste mi lijepi bili u tom spotu, mi nemamo puno vremena. Ova naša, Mila je u filmu. Album sam radio sa Dragijanijem našim. Poezije ti brzo tamo preko, molim te. Dragi gosti, hvala ti mladi, poštovani gledatelji, naravno hvala i vama što ste i ovog petka bili s nama. Za tjedan dana s nama je Petar Dragojević, tako da se vidimo i tada. Srdačan pozdrav.